Ovaj nas tranzit nosi kroz energiju racionaliziranja i poručuje da odgovori često dolaze u ozračju tišine, kada je um miran i ima prostora za pojavu jasnoće. Pozdrav! U ovome tranzitu Sunce se smjestilo u naš centar mentalnog procesuiranja, analiziranja, istraživanja. To je centar naše mentalne svjesnosti. Nazivamo ju Ažnom. Negdje za oko 53% ljudi na planeti ovaj centar je nedefiniran. I sjena ovoga centra ide u smislu da pokušavamo uvjeriti druge kako smo jako sigurni oko nečega. Imamo kroz život jako kruta, jako rigidna uvjerenja oko velikog broja stvari. Isto tako, volimo se praviti sigurnima samo kako ne bismo doživjeli neka poniženja kroz život. I sjena ovoga centra isto ide u smjeru da se bojimo, to jest ne osjećamo se ugodno ako ne znamo nešto, jer mislimo da nismo dovoljno dobri ili da nismo podobni ako ne znamo nešto i mislimo kako uvijek moramo imati sve odgovore unaprijed smislene. A zapravo, mudrost ovoga centra je da zaista budemo u redu s tim da ne moramo uvijek znati odgovore na apsolutno sve što se događa u našoj realnosti, odnosno u našem životu. I da možemo prepoznati koje su to ideje, koje su to uvidi i koja su to mišljenja korisna, praktična i da vrijede. To je naša mudrost. Isto tako, mi kroz život postavljamo pitanja kako bismo učili, kako bismo pojasnili sebi nešto i na koncu to razumjeli, a ne pretvaramo se da znamo već nešto. Imamo ogromnu sposobnost usisati informacije iz okruženja poput spuži. Usišemo, multipliciramo i jako, jako, jako možemo usisavati informacije, posebno osoba koje imaju ovaj centar definiran. I ono što je zapravo najbitnije je da imamo taj fluidan, imamo taj prilagodljiv način mentalnog procesuiranja i otvoreni smo mnogim konceptima i idejama. I ono što je najbitnije je da priznamo kada nismo u pravu. Sunce se u ovome tranzitu smjestilo u vrata 24. Vrata 24 nosi čistu energiju racionaliziranja. I ovi ljudi nekada misle da ako dovoljno dugo razmišljaju o jednoj te istoj nerješivoj misteriji, da će otkriti istinu iza toga. I ukoliko oni nisu zadovoljni rješenjem do kojeg su došli, oni će se konstantno vraćati na iste stvari i nastavit će s razmišljanjem i nekada mogu imati osjećaj da će poludjeti ukoliko se konstantno vraćaju na jednu te istu tu nerješivu misteriju. Zato što ova energija vrata 24 nosi taj strah od ignoriranja. U smislu da ta mentalna tjeskoba ide u smjeru da se bojimo da nešto novo, odnosno neko novo znanje neće nikada doći i da nikada nećemo znati ono što trebamo znati. To je taj strah od ignoriranja. Kako u human designu postoje tri centra svjesnosti? Naš najstariji centar je naša slezena, naš slenični centar. To je centar naše fizičke svjesnosti, svjesnosti tijela u sadašnjem trenutku. On je i najstariji. Potom je naša ažna, to je centar mentalne svjesnosti. I imamo najsvježiji koji je trenutno u mutaciji, je naš solarni pleksus, naš centar emocionalne svjesnosti. I upravo u toj simetriji svjesnosti, unutar svakoga od ta tri centra, postoji jedna energija, jedna individualna vrata koja nose potencijalnu mutaciju, potencijalnu svjesnost. U našem spleničnom centru to su vrata 28. To je energija game playera i risk takera. To su ljudi koji preuzimaju rizik kako bi našli svoju svrhu u ovome životu. Ta energija nosi tu razinu svjesnosti. Onda imamo našu ažnu. U našoj ažni to su upravo ova vrata 24. Upravo ta vrata 24 nose tu svjesnost racionaliziranja. Koji je rizik i test spirita u nama? Koja je to duhovnost u nama? Jer ne postoji dokaz, ne postoji ni taj logički dokaz, ni apstraktni, samo je tu potencijal da ono što je racionalizirano može biti i naše istinsko znanje ili spoznaja. To nose
ova vrata koja su sada u tranzitu. I u okviru našeg solarnog pleksusa, naše emotivne svjesnosti, tu su vrata 55. Vrata 55 je čista energija obilja, ali u formi duhovnosti. Je li moja čaša do pola puna ili je do pola prazna? U ovome tranzitu svi vi koji imate suprotnu energiju od vrata 24, to su vrata 61 koja se nalaze u našem krovnom centru, ovim tranzitom ćete imati cjelovitu energiju i to je kanal svjesnosti. Nazivaju ga kanalom unutarnjih misterija. Vi kada sada u ovome tranzitu imate oba dva centra definirana, na primjer, kada se nađete u blizini osoba koja imaju glavu nedefiniranom, možete se naći u nekakvoj dubokoj konverzaciji o nečemu nepoznatom i ta vaša ogromna energija, osnažujuća energija te vaše definirane glave, kada ušeta u osobu koja, u glavu osobe koja ima oba dva centra nedefinirana, ta glava druge osobe ima osjećaj da će u nekom trenutku poludjeti, ono start racing, i kada završite konverzaciju, osoba sa definiranom glavom jažnom ustaje se i odlazi i ostavlja iza sebe osobu čije misli i čiji intenzitet misli se ne može više tek tako umiriti, jer vi sa tako otvorenim centrima jako lako upijate sve što se nalazi u vašem okruženju. I ovako jaka individualna energija može izazvati u osobi koja je ostala sa hrpom misli u svojoj glavi, može izazvati euforiju ili depresiju bez pravog razloga za to. Stoga ovaj tranzit zaista donosi priliku za razmišljanje u neprestanoj spirali koja nas vodi prema gore ka većem razumijevanju onoga tko ste i zašto ste tu. I dok se penjemo po toj spirali, ponovno posjećujemo i vraćamo se u situacije sada sa dubljim razumijevanjem i sa perspektivom za to. Iako je sunce u vratima 24, postoji mogućnost da iznova i iznova pokušavamo neke stvari racionalizirati ili možda tražite tajnu koju želite riješiti. To može donijeti dilemu o znanju, ali može donijeti mentalni pritisak da se odgovori pronađu sada. Sada moram znati odgovore. To je taj mentalni pritisak koji ćemo moguće osjećati tijekom ovoga tranzita. Međutim, nisu svi odgovori dostupni na zahtjev. Ponekad treba vremena da se pojavi jasnoće i da dođe onaj aha moment. Teško je imati miran um kada ne znate i kada jako očajnički želite odgovor baš sada. Ali nas trenutna situacija u svijetu upravo je stvorila priliku za usporavanje. Možda biste trebali uzeti ovo vrijeme da se usredotočite na ono što će se iz toga roditi i kako to njegovati dalje. Na nekakvim svojim najnižim vibracijama ova energija vrata 24 nosi tu ovisnost. To je sjena ove energije. U smislu ovisna sam ili ovistan sam o vlastitoj patnji. A odakle proizlazi patnja? Patnja proizlazi iz tog racionaliziranja da moramo znati odgovore sada i stalno ćemo se vraćati na jednu te istu nerješivu misteriju jer ja moram sada imati odgovore. To je ta sjena energije. Viša vibracija ove energije da njegujem prazninu između misli. To je dar ove energije. Do nekakve najviše vibracije, a to je ona tišina. Dakle, odmaram u tišini čiste svijesti. To je dar ove energije, odnosno najviša vibracija, odnosno viša mudrost ove energije. U ovome tranzitu Zemlja je u energiji budnosti, opreza. To su vrata 44 koja se nalaze u našem spleničnom centru, u centru naše intuicije. I ovo je energija koja, kako dolazi iz spleničnog centra, iz intuicije, znači imate, kao da imate integrirano u nosu svojem, da možete namirisati talente drugih, koje su dobre poslovne prilike, jer je ovo dio kanala poduzetnika. I možda ćete zaista u ovome tranzitu stvoriti nekakve nove poduzetničke instinkte koji mogu namirisati vrijedne proizvode koji se mogu prodati. Ova vrata 44 su love gate i to su ljudi koji su jako, jako vezani za uspjeh. Potencijalno ova energija vrata 44 nosi taj strah od prošlosti, odnosno da nam stara prtljaga i prošlost neće nas zaustaviti po putu.
Stoga, na nekakvim najnižim vibracijama, ova energija vrata 44 nosi taj dio smetnje u smislu da nemam povjerenja u odnose. To je najniža vibracija. Viša razina je timski rad, dakle mogu namirisati i osjetiti pravog saveznika koji mi treba i ja njemu trebam, do nekakve najviše vibracije, a to je ona sinarhija. U smislu, vidim tapiseriju međusobnih interakcija. Sada kada spojimo energiju racionaliziranja s jedne strane, kada spojimo energiju budnosti i opreza i dobrih poslovnih prilika sa druge strane, tranzit će nam poručiti sljedeće. Volim kakav mir može biti u tišini i moj se um usporava i opušta u spoznaji da trenutno uopće ne moram znati odgovore na sve. U tišini se mogu odvojiti od buke i očekivanja svijeta i krenuti prema unutra. Odgovori često dolaze u ozračje tišine kada je um miran i ima prostora za pojavu jasnoće. Možda je vrijeme da se vratite u srž onoga tko vi u istinu jeste. Hvala vam, uživajte u tranzitu i vidimo se uskoro. Pozdrav!